I bok ekipa, kako ste, šta ima, evo. Danas ću vam pričati malo nekim zanimljivim temama. Kao prva će tema biti može biti more. Evo ja, na primjer, ja kad idem na more, tamo se odmaram, kupam se, idem u grad u Vodice ili u Tribunj, to pješice i obično tamo u Vodicama pojedem picu, još neki sladoled, družim se sa prijateljima tamo, nije mi uopće dosadno i tako volim se zabavljati tamo. Volim ići na u klubove, volim igrat nogomet, PlayStation volim igrat i volim se zabavljati sa drugim ljudima, sa mojim prijateljima tamo na moru kad su. I volim ići vidjeti u Vodicama šta ima novog. Tako da, a u slobodno vrijeme volim rado, u slobodno vrijeme pišem dnevnik svoj, čitam knjige, igram se na kompjuteru, idem van redovito, kad mi je dosadno idem odigrati košarku ili nogomet, idem se voziti biciklom, idem na trčanje, bavim se pjevanjem, još idem na solfeggio i super mi je, to mi je super. To me čini sretnim i tako da. I to bi bilo to. Pozdrav.